Ministar financija i trezora Bosne i Hercegovine Nikola Špirić teže je povrijeđen u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila sinoć oko 22 sata u Drvaru. Špirića su sanitetskim vozilom prevezli u klinički centar Banja Luka, gdje je još uvijek smješten, ali je van životne opasnosti. Prema informacijama sa mjesta događaja, nesreća se dogodila u blizini hotela Drvar u Drvaru kada je, za sada nepoznato vozilo, udarilo u službeni automobil Nikole Špirića. Državni ministar financija, tvrde svjedoci, u nesvijesti je iznesen iz slupanog automobila. U klinički centar Banja Luka u toku noći primljen je gospodin Nikola Špirić sa težim tjelesnim povredama koji uključuju povredu karlice i povredu kuka. Pacijent je smješten u kliniku za anesteziju i intenzivno liječenje. Pacijent je svjestan, komunikativan i njegovo stanje je za sada stabilno. Povrijeđen je i vozač Špirićevog službenog automobila. Istraga o okolnostima ove nesreće još nije okončana. U Direkciji za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine potvrđeno je da je Špirić u trenutku nesreće bio pod policijskom pratnjom. Nakon što Policija Republike Srpske okonča istragu i Direkcija će provjeriti da li su djelatnici koji su bili u pratnji zamjenika premijera Bosne i Hercegovine postupali u skladu s pravilima zaštite štićenih osoba. Jučer su u Sarajevu stradale dvije pješakinje, 33-godišnjakinju je udario tramvaj na području općine Novi Grad, a 54-godišnjakinju na otvorenoj pruzi u mjestu Tarčin, općina Hadžići, udario je brzi voz. A jutro su u 7:30 u mjestu Blizanci općina Čitluk u saobraćajnoj nesreći. Smrtno je stradao 38-godišnji Mario Bokšić iz Čitluka. Vozilo kojim je upravljao Bokšić sletjelo je s ceste.